Zamisli da te netko uvrijedi, kritizira tvoj rad ili te javno ne poštuje. Tvoja prva reakcija? Ljutnja, frustracija, možda čak i želja za osvetom. Ali što ako ti kažem da možeš postati nepovrediv? Da te više nikakve riječi, postupci ili uvrede ne mogu uzdrmati. Zvuči nemoguće, zar ne? Pa, stoičari su to savršeno savladali i danas ću ti pokazati kako i ti možeš. Prvi. Preoblikuj uvrede. Snaga percepcije Seneka je jednom rekao: više patimo u mašti nego u stvarnosti. Razmisli o tome. Uvrede bole samo zato što im mi to dopustimo. Sljedeći put kad netko kaže nešto uvredljivo, zapitaj se: je li ovo stvarno o meni? U većini slučajeva tuđa negativnost odražava njihove vlastite borbe, a ne tvoju vrijednost. Vježbaj da uvrede vidiš kao buku, beznačajne riječi koje nemaju stvarnu moć nad tobom. Kad te netko pokuša uvrijediti, zastani i reci u sebi: to je njihov problem, ne moj. Gledaj kako ljutnja brzo nestaje. Druga, kontroliraj ono što možeš, ignoriraj ono što ne možeš. Epiktet, bivši rob koji je postao stoički filozof, učio je jednu od najvažnijih lekcija. Postoje stvari koje su u našoj kontroli i stvari koje nisu. Tuđe riječi, postupci i mišljenja potpuno su izvan naše kontrole, ali naš odgovor, to je potpuno na nama. Kad to shvatiš, prestaneš trošiti energiju na ono što ne možeš promijeniti i usmjeriš se na ono što stvarno vrijedi, svoj unutarnji mir. Sljedeći put kad te netko uznemiri, zapitaj se: je li ovo u mojoj kontroli? Ako nije, pusti to. Treća, vježbaj negativnu vizualizaciju. Možda zvuči čudno, ali stoičari su vjerovali u mentalnu pripremu za najgore scenarije. Ako svoj pripremiš na moguće uvrede, kritike ili nepoštovanje prije nego što se dogode, one izgube snagu kad se stvarno pojave. Marko Aurelije je to radio svakodnevno, podsjećajući se: danas ću susresti ljude koji su sebični, nepristojni i arogantni, ali to neće poremetiti moj mir. Svako jutro uzmi 30 sekundi i podsjeti se: suočit ću se s negativnošću danas, ali neću joj dopustiti da me kontrolira. Četvrti, odgovori ravnodušno. Ništa ne frustrira ljutu osobu više od nekoga tko ne reagira. Ako te netko pokušava isprovocirati, a ti odgovoriš smireno i ravnodušno, njihova moć nad tobom nestaje. Zamisli vatru bez kisika. Ona se ugasi. Tako funkcionira i ljutnja. Tvoja nereakcija uguši negativnost. Sljedeći put kad te netko pokuša isprovocirati, jednostavno se nasmiješi i udalji. To je prava moć. 5. Ojačaj svoj svakodnevnom disciplinom. Stoicizam nije samo filozofija, to je praksa. Ako želiš biti istinski nepokolebljiv, moraš svakodnevno trenirati svoj Meditiraj, vodi dnevnik svojih misli, vježbaj samorefleksiju. Što više razviješ samosvijest, to je drugima teže utjecati na tvoje emocije. Svake večeri zapiši trenutke kad si osjetio da te ljutnja obuzima i razmisli kako si mogao reagirati bolje. S vremenom ćeš primijetiti veliku promjenu u svojim reakcijama. Zaključak, tajna da nikada ne izgubiš živce i da te nitko ne može uzdrmati, leži u tvojoj sposobnosti da kontroliraš svoju percepciju, usmjeriš se na ono što možeš promijeniti i treniraš svoj da ostane miran. Zapamti, nitko nema moć nad tobom osim ako mu je ne daš. Izazov sljedećih 7 dana, kad god te netko pokuša isprovocirati, odgovori potpunom smirenošću. Promatraj kako oni reagiraju i koliko se ti osjećaš više u kontroli. Zatim se vrati i podijeli svoje iskustvo. Ako ti je ovaj video bio koristan, ne zaboravi lajkati, pretplatiti se i uključiti zvonce kako ne bi propustio nove objave. Nastavimo ovo putovanje prema navladanju umom. Korak po korak, po stoičkim načelima.